samo na početku ove konferencije za novinare da je ranije dogovoren dolazak 250 navijača Sarajeva, poslano je 250 ulaznica za ovu utakmicu. Znači, na njihovu adresu oni bi trebali biti smješteni u ovom istočnom dijelu namijenjenom gostujućim navijačima. Moram napomenuti također da nogometni klub Šibenik Rijeka kao domaćin poziva na fer i sportsko navijanje, da sutrašnji finale prođe dostojanstveno u duhu sporta i svi oni koji se ne budu ponašali tako, svi koji budu remetili javni red i mir i ponašali se suprotno zakonu o sportskim natjecanjima koji je na snazi u županiji Zapadno-Hercegovačkoj, ne samo da im neće biti dopušten dolazak na stadion ukoliko budu prekršili neke odredbe, nego će i biti također ukoliko budu za vrijeme utakmice ponašali se protivno tom zakonu biti odstranjeni sa tribina. Nadam se, kažem još jednom, da će ipak sve proteći fair i sportski, naravno gledano s naše strane da nogometaši odigraju široko što bolje, pruže maksimum i ako je moguće napravi čudo, no o to više trener Sredovski god. Ništa, dobar dan svima. Znači, kao prvo hoću čestitati mojim igračima na ono kad sam došao tu, što je tražila moja uprava da uđemo u tu Europu, da budemo treći i četvrti, to smo ostvarili. Znači, čestitke do igrača, još jedan put stručnog štaba, svi ljudi, navijače koji smo ravno, makotrpno radili da dođemo do taj cilj i uspjeli smo. Što se tiče sutrašnje utakmice, mi znamo prvu utakmicu kako smo završili, kako smo igrali to prvo poluvrijeme, lošo, ne trebamo to ponoviti, mislim da i igrači su svjesni toga i mi treneri da ta utakmica tamo što smo igrali, izgubili smo 3-0, mislim da to prvo poluvrijeme je bilo tako loše i eto, počeli smo ono što sam gledao poslije te snimke od 60. minute da igramo malo našu igru, stvarali smo te šanse, nažalost primili smo taj treći gol. Ali sutrašnja utakmica, mi nemamo šta izgubiti, igrači su svjesni toga, hoću da igraju rasterećenije, mi naš cilj smo napravili, igrali smo na ta dva fronta i kup i prvenstvo. Došli smo do to finale koji još jedan put prva utakmica 90 minuta. Nismo bili pravi, ne trebamo ponoviti to sutra. Ja se nadam da će biti jedna dobra utakmica, fair, korektna, da ćemo sve od sebe da dobijemo to utakmicu. Sad, da li će biti to dovoljno za da osvojimo to finale, vidit ćemo na kraju kad završi ta 95 minuta. To kod mene, prepuštam igračima da daje svoje mišljenje i hoću još jedan put mu čestitati na dosadašnji rad koji smo radili makotrpno i što smo uspjeli da dođemo do naš cilj. Na treneru Sedoskom, da čujemo što kažu Matić i Kovačić, kako će igrati sutra Široki, može li doći do pobjede i možda do čudesnog prvog da se dozvoji. Dobar dan svima. Kao što je trener rekao, prvo poluvrijeme u Sarajevu smo igrali jako loše, svjesni toga. Analizirali smo utakmicu, znamo kako ne treba ući prvo poluvrijeme. Smatram da će svaki koji će sutra igrati da će dati 100% od sebe. Imamo pravo vjerovati jer utakmica traje 95 minuta. Svaki koji će igrati mora dokazati zašto i koji prijez nosi. Tako da vidjet ćemo nakon 90 minuta, nakon sve borbe i htjenja, da li će to biti dobro. Dobar dan svima, pa evo već je većinom se rečeno, uglavnom sigurno to nije rezultat koji smo priželjkivali sa Sarajeva, ali eto, uvidjeli smo te greške iz prvog poluvremena, te bolju igru u drugom poluvremenu, mislim da nemamo šta tu kalkulirati, idemo dati sve od sebe da pobjedimo tu utakmicu i
barem do nekle navijačima damo da pravo da vjeruju da će biti pobjeda. Već Sarajevo to slavi, nije lako pobijediti 3-0, trebamo paziti pozadina i primo gol. Znamo, protiv Sarajeva mi nismo postigli od kad sam ja tu ni to jedan gol, ali nastojat ćemo to sutra da izađemo što prije, da probaćemo da zabijemo taj gol, sad da li ćemo uspjeti, ne ovisi sve o nama kako će nam protivnik se postaviti, ali kao što su rekli, hoću sutra da odigraju bez opterećenja, bez neke imperativ, znači znam koliko može, znam šta može i ja se nadam da sutra će dati sve od sebe. Sad još jedan put, da li će biti to dovoljno ili ne, vidit ćemo poslije te završene utakmice. Je rezultat veći, ali u nogometu se događaju čuda, tako da, kao što su rekli igrači, s pomoć naše publike, mi probat ćemo sutra da nastavimo još jedan put. Ja ću reći da bit će teško, ali probat ćemo to da nešto napravimo, da to koliko ne se pokaže šansa, sigurno ćemo iskoristiti.